Rasprskavajući im vatrenim kuglama i tisućama raznobojnih raketa obasjano nebo u Las Palmasu na Kanarskim otocima, bio je posljednji čin predigre u oči glavne predstave. Starta 200 jedrilica krstaša preko Atlantika. Pod kraju ovdje proljetnog mjeseca studenog, ujutro, još pod svečanim zastavnim galama, obavljaju se posljednje pripreme. Ovi Škoti još imaju vremena za uveseljavanje svoje i susjednih posada. Drugi već spremaju pomoćne čamce i drugu kramu koja im na velikoj bari neće trebati. Svi namještaju brodske kronometre na univerzalno svjetsko vrijeme po Greenwichu, a Škoti još uvijek bezbrižno napuhuju mješine gajdi. Na dugačku liniju starta između vrha lukobrana i usidrenog ratnog broda prvi je uspio isploviti švedski Independence, a pola sata iza njih, s uredno uskladištenih 240 limenki piva, 50 boca vina, pa čak i 80 litara vode, uz ostale manje važne sitnice, i naš pretovareni Hir 3. Pravila ARC regate, točnije relija za krstaše, koja je još 1986. smislio britanski novinar i pasionirani jedriličar Jimmy Cornell, vrlo su jednostavni. Mogu startati jedrilice dužina od 8 do 35 metara, podijeljene u 6 klasa. Dopuštena je upotreba svih jedara koja možete ponijeti, pa čak i korištenje motora. Dakle, jedino je važno pravilo sudjelovati. Iskusni Jimmy je dobro uočio da svake jeseni iz Europe preko Kanara za Karibe otplovi čak 300 do 500 jedrilica, uglavnom obiteljskih krstaša, i da su na njima pretežno nautičari amateri kojima je to većini prva prekooceanska pustolovina. I da su pomalo nesigurni u svoja pomorska znanja, stečena u domaćim vodama od Skandinavije do Jadrana i Mediterana. Svojim ARC-om, koji samo iz tehničkih razloga ne može primiti više od 200 brodova, dao im je priliku da plove u zabavnom društvu istomišljenika, međusobno osigurani radiovezama i organiziranom službom spašavanja. I to još uz sve čari i navigacijska uzbuđenja jednostavnog natjecanja. Regate do novog svijeta. Velika gužva na sve strane križajućih jedrilica pomalo se svrstava u jednosmjernu kolonu prema Karibima. Između svih posada u reliju najviše simpatije prikupila je ova najmlađa, dvogodišnji blizanci s roditeljima. Na ovom ARC-u startalo je ukupno 196 krstaša ispod 30 nacionalnih zastava. Među njima i tri jedrilice iz jadranskih voda. Vanja T, Kamarad i s najviše šansi za regatni plasman naš Hir 3. Prosječno jedrenje na 1700 nautičkih milja dugačkoj ruti do Kariba na ARC regatama traje više od 22 dana. No kako je sada naš skiper iskusni začetnik ideje o plovidbi oko Cape Horna, mladen, kojeg iz milja ili u ljutnji zovemo šutko, s već dva atlantske iskustva pod kobilicom istog Hira, nadamo se i boljem plasmanu. Ostalim članovima posade, Nenadu, Neni, Goranku Gogu i Robertu Robiju, to je prvi prijelaz Atlantika. Možda se zbog toga i ova snimka s križa jarbola tako trese, no šutko uvijek tvrdi da se to zapravo posadi tresu gaće. Kako je ta posada isključivo muška, ručak je hladan, brzinski. Glavno da je dovoljno luka protiv skorbuta. Po teoriji i još više praksi našeg skipera, jedrenje je patnja. Zbog toga se uvijek nešto zapetlja, pa gotovo svakodnevno moramo visjeti razapeti na križu.
Jedna od krupnijih pakosti hira je da stalno negdje propušta to ljubljeno nam more. No zbog toga često razgibavana posada ostaje fit, u punoj kondiciji. Bez obzira na stanovitu slatku opuštenost kako ova neobvezna regata dopušta, sve mjere sigurnosti proveli smo s punom ozbiljnošću. Kratkovalnom radiovezom redovito obavještavamo Relief Control, vodstvo regate, o svojoj trenutačnoj poziciji. U brodskom salonu zaljepljeni su posteri s jasnim obvezama svakog pojedinca u slučaju havarije i napuštanja broda. Neno splav, Gogo voda i hrana, Robi radiolokator, Šutko ostale radioveze. A sada, pst, vi koji ste ovo vidjeli, nemojte to odati našim dragim ženama i djevojkama. Mogle bi doći na kakvu nezgodnu ideju kad se vratimo. Nakon punih 8 dana plovidbe, konačno smo se dočepali geografskih širina na kojima pušu stalni pasati. Sa spinakerom na pramcu i ugodnim vjetrom u krmu, plovidba se povremeno pretvara u lagodno klizeće ljetovanje pod sjenom jedara. Palme su još daleko. Samo zbog regate i ljepšeg vjetrenog trbuha na jedru, stalno premještamo tu vražiju motku Tangun. Da što više olakšamo i time bare malo ubrzamo hir, ubrzanije od plana trošimo one dragocjene tekućine iz potpalublja. To nije ova autocesta da pregaziš crtu, pa onda pušeš u neki balon umjesto u jedru. Sporo jedrenje po ovako slabašnom vjetru je, tvrde neki zlobnici, kao promatranje trave kako raste. No makar nam za milju trebalo pola sata, za tu milju smo bliže cilju, otoku Barbadosu, a tih milja već je manje od 1000. Psst, ni ovo nemojte reći našim curama. Mirnu plovidbu uvijek koristimo za najnužnija krpanja našeg jedinog prekoatlantskog pogona. A to s jedrima ide nam već mnogo bolje nego s majicama i gaćama, koje ostalom sad i nisu važne. Bog svih vjetrova Eol konačno se smilovao s malo više pasata u krmu. Grabimo već 7 čvorova. Hir se počinje valjati amo tam. Prava prilika da svi nauče odrediti stajnicu, poziciju broda na otvorenom moru pomoću starog, klasičnog sekstanta. Jer ako otkaže akumulator, pametni satelitski navigator ostaje tek hrbica mrtvih čipova. A ne znati točnu poziciju broda, primjerice u blizini koralnih grebena, nije baš vesela pustolovina. 19. dana plovidbe, po našem proračunu, blizu smo prvih otoka Novog svijeta. Sretnika koji prvi ugleda neku palmu na horizontu čeka boca propisno rashlađenog šampanjca, pomno skrivenog i čuvanog za tu zgodu. S točnim proračunom hrane i pića baš se nismo proslavili. Gotovo svega je nestalo. Sad treba smisliti vlastiti kruh a la hir, ovaj, ni to ne treba reći našim ženama, a zatim možda uloviti koju ribu. U brodski dnevnik Šutko je upisao: kad smo posljednjih dana plovidbe ostali i bez vode, popili smo preostalih 35 litara mlijeka, pa smo tako prije vremena ostali i bez toalet papira. Riba se čudesnom srećom sama ulovila na panulu, 100 metara dugačak najlonski konopac sa šarenom udicom varalicom koja se vuče za brodom. Baš u pravi čas. Prije zalaza sunca ugledali smo svjetla Barbadosa, pa je tako poslije onog silnog mlijeka proslava točne navigacije i uspješnog prijelaza Atlantika bila na dostojnoj mornarskoj razini. Šampanjac je bio hladan, a Zlatoskuša nije imala kose oči.
Cilj regate bio je u Bridgetownu, na Barbadosu. Na otok, kažu, najbolje gruma na svijetu. Stigli smo za 20 dana i 12 sati, prejedrivši više od 2700 nautičkih milja. Iako je to uopće važno, dobro smo se plasirali. Ciljem smo prošli kao 18. brod, od njih 196. A u svojoj klasi bili smo 8. No više smo ponosni na našu vrlo točnu navigaciju. Nevelik otok bio nam je točno u kursu. A i na dobar regatni njuh. Odmah s Kanara skrenuli smo na jug, što je duži put. Ali smo prije većine brodova u ARC-u uhvatili stalni pasat na kolosijeku za Karibe. I dalje je sve išlo otprilike kao tramvaj po pruzi. Za nekoliko dana je Božić, no vremena za treniranje praznovanja nema. Gnjavatorskom stalnom poslu, krpanju jedara, koje nas moraju odnijeti krugom oko svijeta, Šutko i Neno, najvičniji igli i ljepilu, ne mogu izbjeći. Drugi brod s Jadrana, Kamarad, stigao je 3 dana poslije nas, kao 110. A Vanja T. nije se ni pojavio. Nakon skupnog regatnog jedrenja do južnih karipskih otoka Privjetrine, u daljnjoj plovidbi na sjever, uz cijeli niz otoka Zavjetrine, Hir je postao samac na pučini. Briga za svježe proteine, darove mora, postaje svakodnevna. Na Barbadosu, izuzev banana, šećera i naravno ruma, nije bilo bog zna što zakupiti. Čak se i preskupo usoljeno svinjsko meso uvozi. Umjesto s vodstvom ARC regate, sad radio veze održavamo s radioamaterima u Hrvatskoj. Obavještavamo ih o namjeri da putopisno prokrastarimo otoke Zavjetrine sve do Antigve i Barbude. Ove otoke je za svijet bijelaca otkrio Kolumbo na svom drugom putovanju, godine 1493. Tu su odlična sidrišta u prekrasnim uvalama, no taj sad miran izgled vara. Područje Antila, kako se još nazivaju Karibi, poznato po strahovitim rušilačkim orkanima, za nautičare je jedno od najopasnijih mjesta na svijetu. Srećom po nas ti orkani bjesne u rujnu i listopadu, a sad je kraj prosinca. Iz svijeta bijelaca stigli smo u jedan sasvim drukčiji. Prastanovnici su ovdje bili Indijanci, koji su se izmiješali s potomcima španjolskih osvajača, i crnaca, koji su ovamo dovedeni iz Afrike kao robovi na plantaže šećerne trske. Zbog znatno jeftinije ponude iz Kube, ovdašnje plantaže su 80. godina obustavile rad, pa sad stanovnici otoka Zavjetrine pokušavaju preživjeti od turizma, guleći astronomskim cijenama nautičara. Kako su to ovdje pretežito američki jedriličari koji se mogu znatno jeftinije opskrbiti čak i na skupoj Floridi. Ceh plaćaju siromašniji evropski nautičari ako nisu ponijeli dovoljno zaliha hrane, pića i goriva još s bescarinskih Kanara. I uz romantične tropske bungalove karipskog otočja Raja za ostale turiste koji zjape poluprazni, i uz svu morsku kulinarsku egzotiku i neobično voće, Antili slično kao i Polinezija, što smo vidjeli kasnije, kao željeno turističko odredište sve više propadaju. Kruhu bez motike, kojem se svi ovdje još usrdno nadaju nakon slatkog iskustva s prvim valom američkih nautičkih zlatnih koka, rok trajanja je vrlo kratak. Jer neotkrivenih džungli, rijetke tropske flore i faune, dobrih sidrišta i slikovitih pješčanih plaža s kokosovim palmama ima i drugdje po svijetu, za razumnije cijene. Tako više od 2/3 nautičara, morskih ptica selice poput nas, koji su jedva skucali pare i za sam brod, brzo dižu sidru i sve više nestaju sa sjevernih Kariba. Dojedrili smo do južnog ruba lanca otoka Privjetrine, do Grenade, možda najzanimljivijeg otoka na pragu Južne Amerike. Uz današnji glavni grad, St. George's, duboki je zaljev Carenage, najbolja prirodna zaštićena luka cijele zapadne Indije,
koji je 1498. na svom trećem putovanju otkrio Kolumbo. Tu je i marina jaht kluba Grenade. Tvrde ovdje, najveća i najbolja na Karibima. Ovdje smo privremeno usidrili hir usred neviđena krša. Vrhunac priče je desetak ploča s natpisima Pazi, radovi u tijeku i korištanje na vlastitu odgovornost. A očito je da se tu već desetljeće ne radi baš ništa. Glavni grad St. George's, s pomalo mediteranskim ugođajem, jedan je od najljepših na Karibima. Na širem gradskom području živi oko 30.000 stanovnika, uglavnom crnaca i potomaka mješanaca s prastanovnicima, indijanskim ratničkim plemenom Kariba, pridošlim negdje iz područja Amazone. Osim od trgovine muškatnim orahom, klinčićima, cimetom, kojih je Grenada jedan od vodećih svjetskih izvoznika, St. George's sve više pokušava živjeti od turizma. Tako ćete ovdje uz stara kolonijalna zdanja naći nove talijanske pizzerije, engleske pubove, američke fast food i hot dog pečenjarnice, pa i prave svaštare poput turist shopping center. Slikovita trgovačka luka još miriše na kraj 19. i početak 20. stoljeća. Odavde se izvoze spomenute mirodije, duhan, kakao i banane, a uvozi baš sve drugo potrebno za život. Premda je 1974. godine Grenada proglasila neovisnost, još uvijek je, možemo reći, ekonomska kolonija nekadašnjih gospodara. Povijesna priča o Grenadi tipična je za sve karipske otoke koji su danas gotovo svaki državica za sebe i međusobno zavađeni. Otok su u 16. stoljeću kolonizirali Španjolci, promijenivši mu prvobitno Kolumbovo ime Concepcion u Granade, jer ih je podsjećao na taj domaći kraj. Zatim su u 17. stoljeću francuski mornari za skromnu količinu šljokica, noževa i sjekira kupili otok od karipskih starosjedilaca i zamijenili mu ime u Grenadu. Istrijebivši domorodce, otok su poslije znatno skuplje prodali francuskoj zapadnoindijskoj kompaniji. Tako od 1674. otok postaje francuskom kolonijom. To se naravno nije sviđalo Englezima. Nakon stoljeća i pol borbe za prevlast, Grenad, sad kao Grenada, izgovara se Grenada. 1877. postaje Britanska kraljevska kolonija. I zatim, 1967. Britanska pridružena država s unutrašnjom samoupravom. I tako se danas u neovisnoj Republici Grenadi, koja na međunarodnom planu još uvijek priznaje vrhovništvo Britanske kraljice, govori i engleski i francuski. Usto, Grenada je u teškoj zavadi s najsusjednijom otočkom državicom Grenadini, a obje su, kao ostalom i svih 30 karipskih otoka, gotovo u svemu ovisne o nekadašnjim evropskim gospodarima. U novije su doba Kubanci na Grenadi počeli graditi golem vojni aerodrom. To je 1983. bio izravan povod da tisuće američkih marinaca invazijom na otoku vedu red i aerodrom Salinas dovrše kao civilni. Tako današnji Grenadinci nemaju nikakva razloga da posebno vole bijelce. A kad je njihov aerodrom već tu, svojski se trude oguliti turista. Oni im pak svakovrsnim pogrdama ne ostaju dužni. I toj priči u krug nema kraja. Nažalost, doživjeli smo prilično drukčiji karipski otočki raj od onoga o kojem smo maštali razgledavajući šarene prospekte. Utvrde George i Frederick iznad ulaza u zaljev, jedna francuska, druga engleska, ostaće za nama kao nijemi svjedoci tužne prošlosti. Izvlačimo sidro iz mulja polusrušene marine i krećemo dalje na jug, prema Venezueli i Trinidadu. Na hiru, na putu oko svijeta, u Grenadi se promijenila posada.
već deveta po redu. Sad su to Eda, Goran i Mario, a skiper i nadalje možda do Polinezije ostaje Mladen. Provlačimo se kroz vijugav splet koraljnih grebena i plićaka na izlazu iz zaljeva Karenaža. Hir nam se zaželio otvorenog mora, da strbušasta trupa obrije već primjetnu zelenkastu bradu mahovine izraslu dužim stajanjem na sidrištu. A treba napokon i malo provjetriti i izglačati naša zgužvana i sve više pokrpana jedra. Na prolazu uz rt Salinas, na kojem je ono grandiozno kubansko-američko uzletište, pista dugačka 3,5 km, na Panulu smo uhvatili prvu barakudu. Zubata beštija divlja se otima i bacamo tamo, pa svi kao na zapovjed dižemo noge na klupe kokpita. Šutko, to jest Mladen, ispravno zaključuje da je bez čvrstog spoja glave i trupa barakuda manje opasna. Veći je problem što tvrdi da je otrovna i da je neće jesti. Eda pak dokazuje da je kuhana sasvim dobra, a ustoji i svježe meso, proteine. Ostatak posade potvrđuje da će jesti, tako će jedino skiper ostati bez proteina, osim ako se na kraju ipak ne odluči na onu očajenu, usoljenu svinjetinu kupljenu u St. George'su. Vremena za koje kakve mudre rasprave. Sad imamo na pretek. Umjesto nas po zadanom kursu kormilari naš automatski pilot, kojeg od milja zovemo Mustafa. Karibi malo dalje od svojih otoka postaju privlačan tropski raj. Sve smo bliže ekvatoru. Na 12. stupnju sjeverne širine još je jedna čarobna noć otoka privjetrine pred nama, usprkos sve većim valovima. Noću smo prošli strašna zmajeva usta, Bocas del Dragon. Vrlo uzak, opasan prolaz između najisturenijih grta Venezuele i zapadnih otočića uz Trinidad. U tim koraljnim grebenima s nazubljenim ustima morske su struje jače i od 2,5 čvora. Na tim otočićima, u predvorju najvećeg, Trinidada, smješteni su razni ekološki nepoželjni smrdljivi pogoni. U vodama samostalne državice Trinidad i Tobago, tik uz obalu Venezuele, pronađena je nafta. Crno zlato danas najbogatijeg posljednjeg južnog susjeda u dugačkom nizu karibskih otoka. Približavamo se sidrištu luke Port of Spain, koja je i glavni grad Trinidada i Tobaga. Kao i u većini sjevernih južnoameričkih luka, i tu je kroz kilometrima duge plićake prokopan plovni kanal označen plutačama i motkama. Grad, smješten u dnu prostranog i vrlo plitkog zaljeva Parija, ima oko 70.000 stanovnika i ubraja se među najvažnija lučka središta na području svih Kariba. Na sidrištu pred gradom već je više od 30 jedrilica pristiglih sa svih strana svijeta. Sad, u veljači, glavni je razlog glasoviti karneval, ili kako ovdje govore karnaval, najvažniji i najželjeniji događaj godine na Trinidadu. Sam grad stihijska je mješavina građevinskih stilova svih ranijih kolonizatora koji su se ovdje izredali. Sadašnje bogatstvo od prodaje nafte dodalo je još pokoji biser tom neskladu. A više od 90% stanovnika i ovdje su crnci,
potomci robova dovedenih iz Afrike, na nekadašnje plantaže šećerne trske i mješanci sa starosjedilcima Kariba, Indijanci. Cijeli Port of Spain već živi u znaku priprema za karneval. Ostali dio godine ljudi su pobožni katolici koji redovito idu u kolonijalne crkve. Naići ćete ovdje i na oglase koji pozivaju na turističko putovanje u svetište Međugorje. No istodobno, Trinidadci su cijele godine i tipični otočki Latinoamerikanci. Siesta i fiesta, pa opet siesta, makar i pred katedralom. Sutra je karnaval.